Ovako, ja sam počeo sa treniranjem od svoje četvrte godine u nekom malom klubu, pa sam nakon 4 godine prešao u Spartu iz Praga. Moja pozicija je polušpic, iza špica to zadnji vezni, to su moje dvije pozicije koje igram. Imam dobar šut, kao vezni igrač moraš imati dobar pas, duga lopta, to su moje te stvari što imam. Na futbolski udar Cristiano Ronaldo. Znači mi mnogo, svi bi željeli koji nisu pozvani za reprezentaciju da igraju za svoju državu. Ponosim se s tim što sam pozvan za reprezentaciju. Imamo kvalitetnu ekipu, možemo napraviti veliki uspjeh tamo u Belgiji. Najvažnije je prva utakmica protiv Švicarske da odigramo što bolje. Za mene jedno od najboljih ovih hotela i sve što su napravili, gdje smo sve bilo okupljeno, ovo bi najbolji tu gdje smo se okupili. Sve je super. Nema ništa još novo, sve Sparta, samo Sparta, vidit će se poslije šta će kada.